draga obitelji i rodbina pokojnog Pravita Mira, dragi župljani iz Župa, i on služio. Okupili smo se ispratiti na ovaj zemlji počinak našeg subrata, svećenika, redovnika. Događa se to u korizmi kad pred očima imamo i muku i smrt i umiranje našeg gospodina. Neka se kroz ovu svetu misu i kroz našu molitvu dogodi odbljesak koji se događa u evanđeljima kao onaj u taboru kad vidimo slavu gospodinu. Odbljesak u kojem ćemo znati da je naš gospodin otišao s ovoga svijeta, zapravo je uvijek s nama. Draga braćo i sestre, nalazili se mi na putovanju kao pješaci i se koristili nekim sredstvom putovanja. Drago nam je kad naiđemo na putokaz koji nam potvrđuje da smo na ispravnom putu. Putokaz nam ulijevaju u tom stanje da možemo stići na željeni cilj. Zadaću životnih putokaza vrše na svoj poseban i siguran način i riječi Svetoga pisma. One nas ne posjećaju samo na to da smo za života na zemlji uvijek na putovanju, da smo putujuća crkva, nego nas žele ojačati i ohrabrivati da nastavimo put do cilja koji stoji pred nama. Vrlo zorno na životnom putovanju stoji nam putokaz u 5. poglavlju Evanđelja po Mateju, a zovu se blaženstva. Upravo smo ih čuli. To su znakovi za putovanje života koje nam je postavio sam Isus. I uvijek kad ih čitamo ili slušamo, u nama se rađaju pitanja: sličimo li barem donekle blaženom čovjeku kakvim ga je pred nas stavio sam Isus? Čovjeku koji sebe smatra pred Bogom siromašnim, i to je. Čovjeku koji uistinu žali zbog grijeha i nepravde. Čovjeku koji ima čisto i dobrostivo srce. Čovjeku koji oprašta i stvara oko sebe mir, a ne kavu, nemir, rak. Čovjeku koji se bori za dobrotu i poštenje, pa i onda kad zbog toga biva proganjan, kleveta. Čovjeku koji se na kraju svega sprema za ono blaženo gledanje u kojem će se Bog neiscrpljivo otvoriti izabranima i biti nepresušno vrelo sreće. Braćo i sestre, uz ova pitanja koračao je svojom životnom putanjom i naš Pravita Mir. Vjerujem da su mu ove riječi pomagale pronaći pravi put za svoj jedinstveni i neponovljivi život. Život koji je svjetlo dana ugledao 3. ožujka 1941. godine mokro ovdje u Župi Široki Brijeg od roditelja Marka i Mare rođene Marušić, koji su mu nadjenuli ime Mirko i potim ga imenom krstili. Dijete onoga Brijega na koji je uvijek bio ponosan, a evo posljednje godine života proživio je baš pod sjenom ovih širokobriješnih zvonika, bio je sretan i spokojan da je došao ovdje i živio ovdje. Kao dječak otišao je iz Brijega, otišao u sjemeništa u škole, završio je, ovdje slavio mladu misu, a onda na raznim mjestima predano radio, živio svoj svećenički život. Bio je župni pomoćnik, župnik i gvardija, kako stoji na osmrtnici. I svugdje gdje je živio i kao fratar i svećenik djelovao, bilo je zauzet. S nedavno preminulim našim vražarkom Ilićem u Drinovcima bijaš jedan od pokretača zbornika kršni zavičaj. Volio je često i s ponosom o tome govoriti. Pravitomir je imao i teških trenutaka u svom životu. Osim prometnih nesreća i nezgoda, na osobin način kad je bio župnik i gvardijan u našem samostanu Svetog Jeronima u Slanom domovinskom ratu. Do zadnjih trenutaka je ostao te morao napustiti samostan spašavajući goli život pred bezočnim
nepriateľom okupátorom. Samostan je bio tada tek obnovljen od potresa i takav s mnogo kulturno-povijesnog blaga ostavlja zločin, razaranje, nekulturu. Nešto slično kao što mi dana pratimo u Ukrajini. I čim je slano oslobođeno, žurio je pravitomir vidjeti što je od njega ostalo. Volio je spomenuti da su agresori uništili čak i lozu samostanske odrede i nju su prerastali po sredini. Žalio je do kraja svoga života za osprljenom crkvom, oltarima i pokretenim vrijednim oltarskim slikama. Vardijan uslano me, rastipan dao mi je na uvid, vidana ono što je ispisivao kao kroniku tih dana, pravitomir. I zanimljivo da baš na pred svetoga Franju, kad je najteže bilo 1991. 3. listopada, nisu čak ni mi su slavili ni taj dan i kasnije od bombardiranja. Evo, sve on to pisao, što su i kako su proživljavali. U isto vrijeme, sve ovo vrijeme nakon toga gajio je brojna prijateljstva koja su ostala i nastala u tim teškim prognaničkim danima sa svijetom slanoga. Već u podmakloj dobi došavši ovdje u svoj samostan na široki brijeg, neumorno je pastoral djelovao dok god mogao, osobito se zauzimao za ovaj križni put prema Uzavićima. I onda jučer prije podne smrt je opet pokucala na ova vrata širokobriješnog samostana. Pravitomir je vidio da dolazi k njemu i pošao prema braći s kojima je dugi niz godina ovdje živio, tako se u vječnosti pridružio. Nedavno preminulima fra Ivanu, fra Serafinu, fra Vendelinu, fra Berislavu, fra Iliju, fra Mladenu i drugima. Došao je pred svog gospodina u 82. godini života, 58. redovništva i 53. svećeništva. Pogledajući se u zrcalo spomenutih evanđelskih blažostava. I sve je sad njemu kristalno jasno. U ime našeg biskupa Petra i svih svećenika izražavam sućut vama, Oče provincijale, svoj braće Franjevcima, obitelji i svim župljanima u župama kojima je pokojni Vladimir djelovao. Njegovu dušu preporučujemo milosrdnom Bogu da mu se smiluje u svojoj dobroti. Pokoj vječni daruj mu, Gospodine. Mnogo poštovani Oče provincijale, fra Miljenko, poštovani fra i klobikar u našoj provinciji, časni Josip Bagdijane, veročasni Ante Tajniče naše biskupije, braćo misnici, redovnici, redovnice, novaci i postulanti, poštovane obitelji, pokojnog Vladimira, dragi vjernici. Tešku i neshvatljivu priču o ubojstvu Frantara na Brivu nosio je u svom srcu mali Mirko Musa, te je kasnije kao njihov subrat Vladimir u redu manje braće na ispravan način čuvao i štovao uspomen na ubijene fratre Hercegovine, a to je da su učenici svjedoci vjere u jednoga Boga. S tom misli započinjem slovo o životu fra Vitomira Muse, koji je rođen 3. ožujka 1941. godine u mnogobrojnoj plemenitoj obitelji Marka Muse i Mare Rođeo Marušić, a sutra dan je kršten ovdje u ovoj crkvi na Brivu. Krstio ga fra Zdenko Zubac, jedan od 66 ubijenih hercegovačkih fratara, čije su poslije pronađene u Zagvozdu, te su pokopane ovdje u crkvi pod majčinsku zaštitu širokobriješnih Gospa. Osvoljetku je pohađao u Mokrom i na Širokom Brijegu od 1950. do 1958. Tada polazio u srednju školu s prekidom zbog vojne obveze od 2 godine, te maturira 1964. godine na Franjevačkoj klasičnoj gimnaziji u Visokom. Tu upisuje filozofsko-teološki studij, a nastavlja u Austriji u Švarcu. Redovničko dijelo Svetog Franje oblačeno na Kumcu 14. srpnja 1964. te po svršetku novicijata polaže prve privremene zavjete pred provincijalom fra Zlatkom Čovićem.
a u ruke provincijara fra Rufina Širića 14. siječnja 1969. godine u Mostaru polaže doživotne zaljete. U travnju iste godine prima niže redove subdijakonata i džakonata, a za svećenika zaljeta 26. srpnja 1969. godine u Frolajten po rukama biskupa Johannesa Zera. Pastoralno djeluje od 1970. godine u Drinovcima kao duhovni pomoćnik kroz dvije godine, a zatim kao župnik do 1980. Tada odlazi u Čapljinu gdje vrši službu župnika 8 godina, da bi potom preuzeo službu župnika i kvartira našeg samostana u Slavu. 1994. poglavar je redovničke i odvojne kuće u Zagrebu na Jablanovcu, godinu dana, a potom vikar samostana u Dubravi. Na svoj široki grijeh dolazi 1997. godine, gdje kroz 25 godina života aktivno pastoralno djeluje. A cijel svoj svećenički život kao zahvalu Bogu primio je ovdje na širokom grijehu 2019. godine slaveći svoju zlatnu misu zajedno sa svojim kolegama. A jučer, 10. ožujka, u 82. godini života, 58. redovništva, 53. svećeništva, premijeruje je naš brat i Kristo svećenik Pravitomir Musa. Njegov život prikazujemo simbolično kroz ove brojke, a iza toga stoji ustrajan svećenički i redovnički život, služitelj svetih sakramenata, vjeroučitelj brojnim generacijama dodolju. Posebno ostaje osjećanje u zavičanjima gdje je duže vrijeme bio vodilj filijalne crkve Svetog Ante, a dugi niz godina je organizirao molitvu trunice u crkvi Sina Vištenja Gospodinovom gradu. Sav napor što ga je činio, uzimao je životnu snagu, te nepredvidivi događaji uzimali su i svoj danak na rušavajući zdravstveno stanje. Još u prvom mjesecu zajedno smo bili na sprovodu pokojne sestre Vinke. Volio je svoju obitelj, a ono su mu ljubav uzvratili, posebno u ovim posljednjim danima kada je zdravlje bivalo sve lošije. Zato i koristim ovu prigodu da zahvalim obitelj pokojnog fra Vitomira, pozornjeg vodeća Ivanu Ići Benoviću, djelatnicima Doma zdravlja u Širokom Brijegu doktoru Frani Musi, medicinskom tehničaru Filipu Mandiću, djelatnicima bolnice u Mostaru, doktorici Ivani Škoro, doktoru Mati Čavaru, njegovateljici Slađeni, fratima ovdje u samostanu, posebno fra Đoniju, fra Frani, fra Ivanu, a hvala Bogu i svima koji su nam bilo koji najče pomogli na u bolesti naših pravitomira. Hvala i velikom mješovitom zboru i našim častnim sestrama. Gospodine, kako bude nagrada za sve dobroga što je učinio. A u svoje osobno ime i ime našeg samostana izriče sućut naše provincije na čelu s Rabiljenikom našim provincijalom, sestri Marijane i njenoj obitelji, obitelji pokojne braće Ivana, Vladimira i Dobroslava, obitelji pokojnih sestara Anice i Vinke, te svoj obitelji, rodbeni i prijatelji. Dragi pravitom i repočivom i u Božijem. Pokoj vječni, daruj Gospodine. Počiva u miru Božijem. Gospodin s tobom blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus. Sveta Marija, Majko Božja, molite za nas grešnike, sada i na čas